besplatne instrukcije iz matematike po školskoj zbirci Dakić Lezović za prvi razred gimnazije i tehničkih škola. Radimo poglavlje 2.1, potencije, zadatak 46 pod 1. Zadano je 1 kroz 25 na minus n tu, podijeljeno sa 5 na 2n minus 1. Koliko je to? Ovo možemo na razne načine rješavati, ja ću pokazati 1. 1 kroz 25 je u stvari 1 kroz 5 na kvadrat, pa na minus n. Prepiše se ovaj dio. Dakle, podijeljeno sa 5 na 2n minus 1. 5 dižemo iz nazivnika u brojnik i on postaje 5 na minus drugu, pa na minus n tu, podijeljeno sa 5 na 2n minus 1. Sad imamo potenciju na potenciju, dakle 5 na minus drugu, pa na minus n tu. Imamo ovdje pravilo, a na n pa na m, a na n pa na m je a na n puta m. Dakle, to će biti 5 na minus 2 puta n, minus puta minus i plus, dakle to je 2n, podijeljeno sa 5 na 2n minus 1. Imamo dijeljenje istih baza, znači dijeljenje potencije istih baza, a na n podijeljeno sa a na m, jednako je a na n minus m, to je kod nas jednako 5 na 2n minus zagrada, dakle mora ići minus ispred zagrade, obavezna zagrada, 2n minus 1, jer taj minus mijenja predznak unutar zagrade, znači 5 na 2n minus 2n plus 1, minus je promijenio ovaj plus, minus je promijenio ovaj minus u plus. 2n i minus 2n se ponište i ostane nam 5 na prvu i rješenje je 5. Dakle, to bi bilo rješenje ovog zadatka. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.